drugo udara ritam drugima. Zato danas, kada za dan našeg grada prvi puta imam priliku čas govoriti kao novi riječki gradonačelnik, osjećam veliku odgovornost, ali i veliko zadovoljstvo. Nije mi nimalo svejedno i priznajem, mala trema je to. Upravo zbog toga, ovo je pravo mjesto i vrijeme da još jednom zahvalim svim Riječankama i Riječanima koji su mi dali povjerenje. Spreman sam sa svojim suradnicima zaista dati sve od sebe, da to povjerenje opravda. Želim također iskoristiti ovu priliku da bih čestitao svim dobitnicima gradskih nagrada. Nama je čast da je među dobitnicima za životno djelo i naš nadbiskup Ivan, kojemu čestitam. Njegova nagrada je međutim s jedne strane i priznanje Riječkoj nadbiskupiji, s druge strane i obveza za nas koji nastavljamo, osobito za mene kao novog nadbiskupa, koadjutora i njegovog nasljednika. Nagradu sam dobio za proučavanje, istraživanje i promicanje riječke kulturne baštine. Ja se istina ne znam ograničiti na jedno područje, nego tu ima svačega i industrijske baštine, i glazbe, i sporta i tako dalje, ali mislim da je to sve jedna cjelina. Veseli me naravno dobiti nagradu, iako svi znamo da je ona najveća nagrada kad vam je knjiga, ako ste pisali knjige, prihvaćena u čitateljstvo. A ova moja zadnja knjiga koja je glavni okidač, vjerujem, za nagradu, nisam pitao žiri, ali vjerujem da je to, zvali su me Industrijska zbilja, je našla svoj put do čitatelja, 3/4 naklade se u roku godinu dana otišle, tako da je to onaj slatki kolač, ona slatka torta, a ova nagrada grada naravno da me veseli i ona je poput one višnje na vrhu torte koja vam oboji sve. Pa znači mi puno, zato što to biti nagrada cijeloj jednoj generaciji ljudi koja je sa mnom stvarala nezavisnu kulturu u gradu Rijeci kroz zadnjih 20 godina. I na neki način ovo je kruna cijele te priče, zatvorili smo jedan krug, ali idemo dalje jer kad te nagrade stignu moraš požuriti. Dakle, ovo je i poticaj. Pa ovo je na neki način sigurno poticaj da gradimo priču, što sam rekao, dalje i da radimo što bolje i bolje. Ne mogu učiti cijelu tu priču i bit će jako malo smiješno, ali mislim da jako, meni je važno da će ljudi opet će raditi i bit ćemo zajedno i tu mi je važno da ja idem polako u Dubrovnik, ali mi je važno da kažem dođite, idemo zajedno opet da radimo tu priču, tako. Jako sam ponosna što sam dobila ovu nagradu i puno mi to znači jer je to nagrada za moj istraživački rad na kojem radimo ono već 20 godina sve skupa kontinuirano, ali se u zadnjih 2 godine dogodilo to da je to bilo nešto za dobrobit zajednice, sudjelovanje u razvoju jedne aplikacije koja omogućava, odnosno olakšava čitanje osobama sa disleksijom i unutar godinu dana rad na jednom projektu koji je vezan uz istraživanje COVID krize i komunikacije u medijima, tako da mi je drago što na neki način taj naš rad je baš i primjenjiv i pomaže zajednici i što je to na kraju prepoznato od grada, od Sveučilišta u Rijeci, evo rektorica me nominirala, tako da sam jako zadovoljna s time i zapravo je to poticaj za daljnji rad. Dobio sam nagradu zbog jedne knjige, odnosno povijesnog istraživanja o Augustincima koji su pokrivali trg, odnosno područje današnjeg trga Riječke rezolucije i to razdoblje obuhvaća period između 14. i 18. stoljeća i dobio sam nagradu jer su, dakle, gradsko vijeće procijenilo da time nadopunjam identitet, evo, grada Rijeke, jer je dakle, prošlost grada Rijeke u predindustrijskoj fazi u biti malo poznato. Evo, ja se zahvaljujem gradskom vijeću na ovoj nagradi, jako mi je drago, evo, Riječanin sam i to mi je poticaj za daljnja istraživanja. Slobodno mi se radi,
Thank you.